Iz kojih razloga smo bili prisiljeni održati ovo zaustavljanje prometa? Vi znate da je sve učestaliji i sve brutalniji napadi na naše vozače i kontrolore karata u ZET-u. Zadnji povod što se dogodio ovdje na okretištu tu, gdje su pretučeni naš vozač, gdje mu je slomljen prst, dakle, palicom i gdje je dobro još natučen, i kontrolor otpremnik koji je radio tu svoj posao, dakle, također je dobio batina, vozač je završio u bolnici. Mi imamo samo ove godine 6 napada koji su, po našim saznanjima, nisu procesirani kazneno. Što je nama cilj ovdje? Nama cilj ovog prosvjeta da pokažemo prvo, da pošaljemo poruku javnosti, da svi prekršitelji, da svi huligani moraju biti kazneno gonjeni, to govori i članak zakona kaznenog 315b. No međutim, policija ne odrađuje svoj posao onako kako bi trebala i podnosi prekršajne prijave. Dakle, neko koji stuče vozača, kontrolora ili bilo kojeg drugog radnika, plati nekakvu kaznicu i ne može se kazneno procesirati iz razloga što naš zakon zapriječava dvostruko kažnjavanje, dakle i prekršajno i kazneno. Mi smo, dakle, tražimo da policija radi svoj posao, da piše kaznene prijave po članku 315b i pošto nismo na prvoj presici koju smo održali u Lipiju, nismo dobili reakciju onako kako smo se očekivali, mi krećemo dalje, tako smo obećali, aktivnost će biti dalje sve dok se ova situacija ne riješi na zadovoljavajući način.